Sjajan uspjeh mladih programera robotike iz Slavonskog Broda. Naša Lego ekipa sudjelovala je ove godine u Zagrebu na feru na jednom robotičkom natjecanju. Sudjelovali smo s našim Lego robotom koji je naša ekipa isprogramirala i konstruirala i dobili smo nagradu na tehničkom intervjuu za zapravo najbolji dizajn robota. Ovdje je naš pehar, mi smo jako ponosni na našu ekipu. Oni su onako vrijedno par tjedana radili, skoro svaki dan su dolazili ovdje, tako da ta nam nagrada puno znači. Nagrada koja upravo u Slavonskom Brodu otkriva novu generaciju dizajnera robota, njih 12 članova Lego tima koji su sudjelovali u ovome natjecanju pod mentorstvom mladog brodskog inovatora Roka Lukende. Nastupili smo na feru, na otvorenom natjecanju u Lego robotici, smislili smo svoj projekt, provedbu robotske vožnje, dizajn robota i naš taj dizajn robot je u biti pobjedio na natjecanju i tako smo dobili ovu nagradu koju ovdje možemo vidjeti. Mali pehar Lego koji smo dobili na natjecanju, tu su još i diplome i medalje. Puno im znači ova nagrada, kaže Roko, jer pokazuje da i Slavonci mogu parirati po najboljim mladim programerima i dizajnerima robota iz regije. Znači da smo uspjeli pobijediti neke ostale ekipe koje su možda u boljim i prioritetnim područjima za robotiku, u razvijenim područjima, to je tipa Zagreb, Zagrebačka županija, Zadarska, Splitska i sve ostale županije. Slavonija je dosta nerazvijena u tom području, ali koliko vidim uspijeva pratiti te ostale. I dosta mlade ekipa, ove godine smo uspjeli steći sredstva za novu opremu, pa te se nadam da ćemo kroz 2 godine uspjeti napredovati. Rogo priprema još jedan projekt i to za sajam inovacija ovoga ljeta na otoku Pašmanu. Prijavio ga je i na natječaj za potporu Ministarstva turizma. Nadamo se da će nas i ove godine podržati kako u prijašnjoj organizaciji, tako ove godine i u projektu. Inače, ovo je prvi projekt takve manifestacije. Tu povezujemo turizam, ekologiju i mlade. Cijeli sajam odvija se tako što se djeca natječu u dvije kategorije. To su robotska vožnja i robo nogomet. Uz to na sajmu budu predstavljeni razni proizvodi iz Hrvatske u informatičkim područjima, a i cijeli rad udruge Connectita. Udruga iz koje pripremaju još niz edukativnih projekata i radionica za sve generacije. Veliki je interes djece za radionicu razvoja računalnih igara koja kreće za 10 dana. Mi smo na temelju ovih radionica koje smo do sad imali u našoj udruzi zapravo stekli taj dojam koliko su djeca raspoložena za nastavak općenito radionica i baš upravo u tom nekako gaming svijetu. I nama je ideja zapravo bila pokazati im sve što se krije iza te igrice. Od početka razvoja priče pa do tih etapa od 2D, 3D igrica, omogući djeci da zapravo sami izrade neku svoju igricu, da osmisle kako će to šta funkcionirati. Sve je to dio projekta Stemčići koji obuhvaća 12 edukativnih radionica programiranja, modeliranja, robotike. Neki od produkata su mikrobitovi i M-Bot roboti u dizajnu automobila. Vršimo edukaciju iz područja mikrobita koji je prošle godine uključen u obrazovni sustav, odnosno u 6. razrede. Radimo edukaciju po školama za nastavnike. I sad jedan novi projekt imaju u skradnji sa Googlom, pretvaramo knjižnice u digitalne centre, također obučavamo knjižničare za rad sa mikrobitom. Osim toga u pripremi je i projekt kojemu je cilj analiza meteoroloških parametara. Zove se Generacija Next, temelji se na platformi Arduino, to je za malo starije, recimo 7. i 8. razred i srednjoškolce. Elektronika, programiranje, naš prijavljeni projekt je meteorološko mjerna postaja, koja će biti, nadam se, mobilna. Uz standardne podatke, meteorološke, tlak, temperaturu i slično, mjerit ćemo i nekakve karakteristike kvalitete zraka s obzirom da, naš problem sa rafinerijom u susjednoj zemlji. A u udruzi Connectit proveli su i projekt modeliranja. Radi se o tome da smo nezaposlene ljude učili o modeliranju, o softveru Blender koji bi im dobro došao za daljnje zapošljavanje. Karakteristike programa su da zapravo služi za 3D animaciju, za cijelu 3D industriju. S tim softverom se može zaposliti u bilo kojoj tvrtci koja se bavi bilo kakvom 3D industrijom. S obzirom da je za sve ove projekte sve veći interes učenika i mladih, edukatorima u udruzi Connectit sada je najveći izazov pronaći veći prostor za organizaciju projektnih radionica.